Bolje sutra. Emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Poštovani slušatelji, dobar vam dan u emisiji Bolje sutra. S vama je Marija Mraz, predsjednica Udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice. Evo, u ove vruće dane, vruća i tema, ja bih to slobodno tako rekla, a ono što nam je jako važno, a to je podrška u zajednici, onu podršku koju nam može pružiti kontakt policajac. Moj današnji gost je Željko Strmečki, policijski službenik, kontakt policajac u policijskoj postaji Koprivnica. Gospodine Strmečki, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i vama i vašim slušateljima i slušateljicama. Evo, za slušatelje koji povremeno slušaju ovu emisiju Bolje sutra, reći ću da udruga Bolje sutra i policijska uprava Koprivničko-križevačka već niz godina surađuje na različitim aktivnostima. Spomenut ću tu projekt Dan kao san koji je izuzetno važan za osobe s invaliditetom, za starije građane i za djecu. Tu su i različita volontiranja na našim različitim akcijama, a evo, kontakt policajca nismo nikada imali do sada u emisiji Bolje sutra i vjerujem da će slušateljima biti zanimljivo, jer naime mi zapravo i ne znamo što je to kontakt policajac, šta on radi, a mislim da će gospodin Strmečki moći odgovoriti na sva ta pitanja. Pa evo, moje prvo pitanje vama je: koja je uloga kontakt policajca u našoj zajednici? Pa kontakt policajac, odnosno radno mjesto kontakt policajca u policijskoj postaji Koprivnica ustrojeno je prije 10 godina. Sama ideja, odnosno pilot projekat policije u zajednici je počeo još davne 2000. godine, a kod nas u policijskoj postaji, znači zadnjih 10 godina mi imamo ustrojeno to radno mjesto. Sama ideja je da kontakt policajac kroz svoje djelovanje na svojem kontaktnom rajonu zajedno sa građanima radi na rješavanju nekakvih problema u zajednici. Cilj i svrha toga je da i težište je na tome da sami građani više osobno zapažaju probleme koji ih smetaju i da putem kontakt policajca takve probleme pokušaju riješiti, odnosno da dojavljuju kontakt policajcu, a često puta ako to i nije problem kojim se policija bavi, kontakt policajac je tu osoba koja će znači pronaći onda nadležne službe u gradu Koprivnici ili u nekim drugim tijelima koja će taj problem na koncu riješiti na zadovoljstvo građana. Dobro, ajdemo mi onda sad ukratko neki primjer iz života, vašeg iskustva, nebitno, da građani mogu razumjeti što to znači da djeluju zajedno s vama. Pa ima recimo najjednostavniji i vjerojatno vrlo čest primjer u svakom gradu je da postoje nekakvi znakovi ili nekakva signalizacija koju s vremenom nekako raslinje zakloni. I to može biti na nekakvom mjestu, nekakvoj ulici koja nije toliko prometna, tako da se može dogoditi da čak policijsko vozilo, odnosno oni koji bi vjerojatno reagirali na takav nedostatak prometne regulacije, odnosno da je prometna regulacija slabo uočljiva, vjerojatno bi reagirali, ali zbog rijetkog prolaska policijskih službenika to se ne dogodi. A sami građani često puta takav problem misle to će netko drugi riješiti, dok se na koncu recimo ne dogodi da netko ko nije iz našega grada prođe kroz znak stop ili ne znam, recimo kroz nekakav semafor ili nešto slično. Znači na takve probleme građani mogu reagirati upravo putem kontakt policajca bez nekakvog straha da će sad dobiti nekog policijskog službenika koji im bude tam puno pitanja postavljali, jer u pravilu kontakt policajac na svojem kontaktnom rajonu gotovo da nema ulice u kojoj znači nema nekog svojeg poznatog građana ili nekoga s kojim već od ranije nije imao nekakvu kvalitetnu suradnju. Tako da znači na taj način se građanima u policiji otvara mogućnost, da im se osoba sa kojom mogu bez nekakvog straha ili nekakve ustege komunicirati i tražiti da se nekakav problem riješi, iako im možda na oko ne izgleda da je na prvom mjestu to kao posao policije. Da, građanima s invaliditetom ništa neću novo reći da je to posebna onako ranjiva društvena skupina
koja često ima poteškoće u životu, u zajednici, razne prepreke se u životu nama pojave, ponekad ne možemo riješiti. Nama je jako veliki problem kada nam vozači staju na parkirališna mjesta označena za osobe s invaliditetom i mi ne možemo parkirati najbliže mjestu ulaza u neku ustanovu u koju idemo, pa evo i nažalost i ispred zgrade policijske uprave Koprivničko-križevačke dogodi se da su parkirana vozila. Koliko god vi budno pratili, jednostavno to je toliko teško kontrolirati. Što sad ja mogu dođem na takvo mjesto, nemam gdje stati, može li meni kontakt policajac u takvom slučaju pomoći? Pa u pravilu može. U stvari kontakt policajac osim što radi na preventivnim projektima i na preventivnom radu na svojem kontaktnom rajonu može takve prekršitelje i sankcionirati. Doduše, kad se netko zatekne u takvom prekršaju, odnosno kad nekoj osobi koja ima potrebu koristiti se sa parkirnim mjestom za osobe sa invaliditetom, to nije omogućeno, odnosno neka osoba se protupropisno parkira na takvo vozilo, najjednostavnije je pozvati jednostavno 192 i putem znači dežurnih ophodnji taj problem otkloniti, jer na početku nisam istaknuo, znači kontakt policajac ima svoje radno vrijeme od nekakvih 8 sati, može biti 12 sati, ali u pravilu 8 sati i što ako se taj problem dogodi kad kontakt policajac nije u svojoj smjeni. Za takve stvari znači uvijek postoji 192 gdje će se najbrže i najučinkovitije takav problem riješiti. Evo, hvala vam lijepa. Koliko god mi informirali svim načinima i kanalima, građane uvijek postoji netko koji još ne zna kako bi svoj problem riješio, zato smo i zapravo vas pozvali u ovu emisiju. Ja često kažem, vi policajci ste svi nama isti jer imate iste uniforme, mi zapravo ne vidimo detalje po kojima se vi razlikujete i evo slušatelji koji ne znaju šta je to kontakt policajac, na koji način će prepoznati negdje vidimo vas da prolazite ulicom, kako ćemo mi znati da ste baš vi kontakt policajac? Pa ovako, kontakt policajac po svojoj odori po ničemu ne razlikuje zapravo od ostalih policijskih službenika u temeljnoj policiji. U početku smo zaista imali pločice koje su sadržavale podatke ime i prezime policijskog službenika i na njima je bio otisnut logo kontakt policije. Međutim, te pločice su jednostavno kako su se pokidale ili ne znam izgubile, novim pravilnicima više nisu bile propisane i zapravo sad trenutno vi ni na koji način vizualno ne možete razlikovati kontakt policajca od drugih temeljnih policijskih službenika. Dobro, evo vama pitanje, kontakt policajci su vani na javnom prostoru, pa gdje im je onda točno radno mjesto? Pa u pravilu radno mjesto kontakt policajca je njegov kontaktni rajon. Znači prostor na kojem radi i djeluje kontakt policajac. Konkretno moj kontaktni rajon je 4. kontaktni rajon. Da bi građanima bilo bliže, to je znači prostor omeđen sa ulicom Braće Radića do potoka Koprivnica. Sa južne strane mi je potok Koprivnica granica i sve iznad znači potoka Koprivnice sa sjeverne strane potoka Koprivnice moje do kraja grada Koprivnice, znači dokle seže naselje iza bazena do kraja Miklinovca i onda opet do početka ulice Kneza Domagoja, ulicom Kneza Domagoja do trga Bana Jelačića pa do trga doktora Tomislava Barteka i ponovno znači do ulice Braće Radić. Moj kontaktni rajon ima otprilike 6.000 stanovnika, ima osnovnu školu Braće Radić, ima opću bolnicu doktor Tomislav Bardek, dom zdravlja, zavod za javno zdravstvo, centar za socijalnu skrb. Znači to su sve institucije i ustanove koje su često puta zapravo mjesto gdje imaju potrebu dolaziti i osobe, članice, članovi vaših udruga. Tako da dosta mi je živahan i nije mi dosadno zapravo raditi, moram priznati da mi je lijepo. Moj dan od 8 sati je popunjen kad radim na svojem kontaktnom rajonu doista sa kontaktima i sa građanima i sa djelatnicima, zaposlenicima tih ustanova.
Da, točno, evo, znači ako vas negdje vide, ne znači da se, obično ljudi ovoga pomisle kada vide policajca negdje nešto se dogodilo. Zapravo treba to i razbiti neku takvu stereotip, bi ja rekla. Znači nisu policajci uvijek prisutni kada se nešto loše dešava, oni su tu da bi nas upravo čuvali, da se ne bi to nešto loše dogodilo. Mogu li to tako slobodno definirati? Pa možemo, da, u biti već smo na početku spomenuli da je sama ideja da kontakt policije, odnosno načina takvog rada, da se bude bliži građanima i na ovaj način kad policijski službenik pješice radi svoj posao, mislim da nema bližeg, odnosno boljeg načina rada da se građani u bilo kojem trenutku kad uoče policijskog službenika da se obrate, da zatraže nekakvu informaciju, pomoć ili nekakav upit. Jel? Tako da ne možete to ni sa autom, ni sa motorom, ni na koji drugi način. Jel? Jednostavno tako i odvojit ćete potrebno vrijeme koliko god je znači građaninu potrebno da bi ga samo na primjer smirili ako je zbog neke situacije uplašen. Pa u pravilu znači kontakt policajac radi na težište našeg posla je preventivni, prevencija. A da bi se prevencija što bolje provodila treba se imati u pravo vrijeme pravu informaciju koja se ne može dobiti od nikoga drugoga dole od samih građana koji žive na nekom prostoru. Tako da biti u kontaktu s građanima, imati od njih informaciju što ih to brine, koje su to mjesta ili koje su to događaje ili koje su to situacije koje njih osobno zabrinjavaju i koje bi trebalo ukloniti. Mislim da bez kontakta s građanima se ne može učinkovito, znači preventivno raditi. Ali opet da ne zloupotrebljavaju vaše vrijeme, jel tako? Da to ne traje beskrajno dugo. Evo, u redu, šalimo se malo, naravno. Građani s invaliditetom često imaju potrebu prilikom kretanja u javnom prostoru za pomoći, kada ne mogu proći rubnik, ne mogu neku zapreku, prepreku na koju naiđu proći i često puta su u situaciji da zatraže pomoć od nepoznatih osoba. Događa se da budu i prevareni, pokradeni, na neki način izmanipulirani. Što tada mogu učiniti? Gdje je negdje u blizini policajac, komu može pomoći, kako, kome da se obrate? Koliko god mi pričamo o takvim situacijama, vidim da još uvijek ima potrebe da ih upozoravamo i da ih informiramo. Pa, znači, ako govorimo o osobama kad govorimo o osobama koje se kreću sa kolicima, kod traženja pomoći nekakvih nepoznatih osoba, treba se biti naročito oprezan, odnosno stvari koje osobe nose sa sobom moraju imati na mjestu i nositi ih, držati na način da se ne mogu lako skinuti i uzeti sa kolica. Često puta te osobe znaju nositi torbicu ili nekakve vrijednosti u vrećici ili u nekakvoj torbici jednostavno okvačene na nekakvu vješalicu ili na ručku, a osobe, znači zlonamjerne koje žele iskoristiti takvu situaciju mogu čak i pratiti takvu osobu do neke situacije zgodne u kojoj će priskočiti u pomoć i iskoristiti tu priliku i jednostavno otuđiti nekakvu vrijednost i nekakvu stvar. Znači treba prije svega sam paziti na svoje stvari, držati ih na mjestu da se ne mogu s lakoćom uzeti, odnosno bez primjećivanja. A što se tiče traženja pomoći, najjednostavnije i najučinkovitije zvati 192. Vjerujem da većina ljudi danas ima mobilni uređaj i pozivom na 192 će se dobiti najbrže i najbliže operativno dežurstvo koje će preusmjeriti znači poziv na najbližu policijsku postaju i na taj način će se najbrže dobiti znači pomoć ophodnje koja je u blizini. Mi znamo da naši članovi, inače građani koji se kreću invalidskim kolicima, zbog što lakšeg kretanja, odnosno vožnje tih kolica, svoje stvari, torbice stavljaju iza sebe na ručku kako bi im bilo lakše se kretati, ali ne misle da su jako dobar, zapravo plijen prevaranata koji mogu otuđiti takve i osobne stvari, pogotovo novac. Dakle, morat ćemo poraditi i mi na našim radionicama na ovakvom informiranju, iako to činimo i ponavljamo vrlo često. Još jedna situacija je kada je
kontakt policajac blizu naše kuće, negdje nas vidi, poznajemo se, pozdravljamo se. Kuća i dom je mjesto gdje bi trebalo biti najsigurnije mjesto za život, za življenje, gdje bi se osjećali dobro. Međutim, i naše iskustvo pokazuje da baš to i nije tako, pogotovo kad su to članovi obitelji sa invaliditetom. Često puta smo u situaciji kada čujemo da im član obitelji koji brine oduzima novac, prisiljava ih na nekakve neželjene radnje, čak ih i emotivno povrijedi, čak i fizički. Može li u takvim situacijama kontakt policajac na neki način uočiti? Primjer, često ljudi koji su s invaliditetom borave u kući i onako sjede kraj prozora i promatraju van situaciju. I vi prolazite svakodnevno kraj te kuće. Možete li vi na neki način donijeti zaključak da se u toj obitelji nešto dešava i na koji način reagirati i pomoći? Pa ovako, na temelju nekakvog životnog iskustva svaki čovjek, svaka osoba bi trebala znati procijeniti, odnosno prepoznati po držanju ili po izgledu osobe da ju muče neki problemi. Ali jako teško policijskom službeniku reagirati na konkretnu situaciju koju ste naveli, jer u pravilu, ako govorimo o tom nasilju prema osobi koja zapravo živi u 4 zida, prisiljena je na taj način živjeti i nema mogućnost baš izaći vani, ako je riječ o nekakvoj zatvorenoj obitelji i ljudima koji baš i ne daju puno vani, teško je policijskom službeniku na temelju samo svojeg zapažanja odreagirati. Međutim, ako se tak nešto primijeti, ja osobno bi reagirao na način da prvo probam saznati od okoline, od prvih susjeda, od nekakvih ljudi koji bi mogli imati saznanja da li tu ima nekakvih problema, pa čak i nasilja, i na temelju tih nekakvih spoznaja koje bi dobio od nekakvih susjeda, od nekakvih osoba koje bi dobro namjerno dale nekakve informacije, da li i ako zaista postoji nasilje, dalje reagirati prema, znači, osobama koje su počinitelji nasilja. Međutim, ja sam isto tako uvjeren i siguran sam da ne postoji kazneno djelo koje nema barem jednog svjedoka. Pogotovo takva nasilja u obitelji ili zlostavljanja. Uvijek postoje osobe koje nešto vide, nešto čuju, ali okrenu glavu na drugu stranu sa nekakvim opravdanjem, tome se ne tiče, ja se ne bih htio miješati. Moram reći da su te osobe zapravo u konačnici suučesnici onih koji su zlostavljači na taj način što ne prijavljuju, znači, kazneno djelo i time produžuju probleme, znači, i nasilje nad onim koji je žrtva. Evo, razgovarali smo na temu što kontakt policajac može učiniti. U drugome dijelu razgovarat ćemo o još važnim pitanjima za građane s invaliditetom, pa i starije osobe, pa i sve nas koji živimo u našem gradu, a ponekad nam se dogodi da ne znamo kako nešto riješiti. Divno je kad žena ima petlju da te uzme k sebi onda kad si slab. Divno je kad čutim snagu njenu koja vadi me iz moga blata van. Divno je, divno je kad izlazim na svjetlo dok priviknu se oči, ja znam da nisam sam. Divno je i ne događa se često, taman toliko da sam o njoj ovisan. Divno je,
na mene. Makes me a better man. It's a miracle to me. It's a miracle to me. Something in my bones, something under skin, something in her verse. It's a miracle to me. It's a miracle. Something in my bones, something under skin, something in her verse. It's a miracle to me. It's a miracle. Bolje sutra, emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Drugi dio emisije Bolje sutra. Današnja naša tema je podrška u zajednici, kontakt policajac. Moj gost je Željko Strmečki, policijski službenik, kontakt policajac u policijske postaje Koprivnica. Evo, mislim da smo puno toga odgovorili, puno toga još i ne možemo za ovo kratko vrijeme. Međutim, razgovarali ste, odnosno rekli ste da građani trebaju preuzeti odgovornost kada primjećuju neke neželjene situacije u svojoj okolini. Ali, evo, mislim da neću ništa čudno reći da još uvijek građani zaziru od policije, odnosno od uniforme. Upravo zato jer nekako uvijek imamo osjećaj da policija dolazi kada se nešto događa, nešto ružno, i to je možda već kroz niz godina čovjek stekne takvo iskustvo i jednostavno kaže: gle, ne želim biti svjedok, ne želim uopće sudjelovati. Međutim, ja često kažem: a što ako se meni tako nešto dogodi i niko mi neće htjeti pomoći? Dakle, kako steći to povjerenje? Da li je možda baš ovaj kontakt policajac jedna premosnica, bi ja rekla, u rješavanju ovog straha od policije? Ali složit ćete se sa mnom da roditelji često malu djecu, kada im ne mogu s njima doći na kraj, plaše: doći će policija, odvešćete. I tu zapravo je nekako zrno sjeme s tog straha prema vašem poslu posađeno. Da, pa potpuno se slažem s vama. Prije svega, znači, odgoj u obitelji je jako važna stvar, da dijete, mladi čovjek kasnije odraste i stasa u osobu koja će otvoreno i s povjerenjem komunicirati sa policijskim službenikom i koji će biti svjestan toga da je posao policajca prije svega zaštita i pomoć građanima, a ne znam, samo pisanje kazni ili proganjanje. Ili ljudi dosta često zapravo kontaktiraju s policijskim službenicima kad počine neki prekršaj. To je donekle i opravdano, jer zaista postoje prekršitelji i prekršaji koji se zaista moraju sankcionirati, jer kada bi se svi vozili, ne znam ja, preko ograničenja i pod utjecajem alkohola, mislim da nam bolnica koju danas u Koprivnici imamo ne bi imala dovoljno veliki kapacitet. Ali sa druge strane, to građanima ostaje samo ta slika policije u sjećanju, pa onda i taj stereotip i nekakvo generalno gledanje na policiju da su policijski službenici samo tu kad treba nekog kazniti. Kontakt policaja zapravo i ima tu svrhu i funkciju da u toku svojeg radnog vremena sa građanima kontaktira i komunicira vezano za razne druge probleme i situacije koje njih muče i koje ne znaju preko koga i putem čega bi ih riješili. Tako da kroz protekom vremena trebali bi se dogoditi taj nekakav prelomni trenutak kada bi veći broj građana zapravo imao pozitivno razmišljanje, odnosno
lakše i bez nekakve ustege zatražiti pomoć i suradnju s policijom. I evo sad u tim kontaktima čestima, svi smo ljudi, imamo tu emotivnu notu i potrebu za zbližavanjem. Sad, kako razdvojiti da se taj kontakt policajac previše ne približi, odnosno zbliži sa građanima, jer neki znamo da vole više kontaktirati od nekih drugih, i kako sad tu povući crtu, gdje je prijateljstvo, gdje je posao, da građani evo ne bi malo pretjerali. Pa ja osobno nemam to iskustvo baš da građani pretjeraju. Inače ne postoji nekakav propis ili pravilo po kojem je policijskom službeniku ograničeno do koje granice smije sticati i ostvarivati nekakve prijateljske veze na svojem kontaktnom rajonu. Stvar je znači prije svega o dobrom ponašanju, prije svega znači treba se znati gdje se prelazi u nekakve granice nečije intime, a svaka ostala komunikacija vezana za svakodnevno funkcioniranje građana na njihovom rajonu, na mojem rajonu, odnosno u njihovoj zajednici, dobivanje informacija ili razmjenjivanje informacija o tome što bi trebalo i kako bi trebalo nešto promijeniti i poboljšati je poželjna. Što više prijateljskih odnosa, što više prijateljskih veza na kontaktnom rajonu, to ja vjerujem da će se kasnije, odnosno u budućnosti i život u zajednici promijeniti na bolje. Odnosno težnja i poželjno je da policijski službenik, kontakt policajac ima što više i što bolje prijateljske veze, jer bez dobrih odnosa znači ne možete imati niti dobru suradnju, niti ćete doći do nekakvih saznanja, odnosno dobiti u pravo vrijeme nekakve informacije s kojima ćete onda riješiti nekakvo kazneno djelo ili problem. Dobro, a smije li vas onda građani u vašem rajonu pozvati na kavu? U svoju kuću? Ili to ne smije se? Pa u pravilu, znači, kava je tradicionalno uobičajeno piće kod nas, tako da... Za uspostavljanje komunikacije. Tako je, poželjno je, znači, dobra kava i uvijek dobar razgovor, jel? Naravno, evo, kontakt policajci na području gdje je naša udruga, obiđu nas u udruzi, pitaju nas da li nam nešto treba i naravno da odvoje vrijeme i popričaju s nama uz kavu, tako da pitala sam to zato što evo baš tako se zna nekad dogoditi i u našoj udruzi kada imaju vremena, naravno, i kada je za to potreba, dok trebamo nešto duže raspravljati s njima. Mi u našoj zemlji evo tu kavu nekako povezujemo sa dobrim odnosima. I evo za kraj pitanje, ima li kontakt policajac svoj broj, na koji se kontakt policajca može, fiksni, mobilni, gdje vas se može naći? Inače fiksni telefonski broj kontakt policije je 656 502. Na taj broj bi se u pravilu trebao javiti djelatnik za prevenciju, odnosno koordinator za kontakt policajce u policijskoj postaji Koprivnica Robert Šarec. Ali ja bih preporučio svim građanima da ukoliko žele dobiti svoj kontakt policajca jednostavno nazovu 192. Putem tog telefona dobit će operativnog šefa smjene u policijskoj postaji Koprivnica, koji će jednostavno prenijeti meni ili bilo kojem drugom kontakt policajcu da ga određeni građanin sa njegovog rajona treba. Građani mogu jednostavno ostaviti ili svoj broj telefona u dežurstvu ili jednostavno tražiti da im kontakt policajac dođe kod njih na kućnu adresu. Važno je za reći znači da ukoliko je riječ o nekom žurnom problemu, da je nekakav događaj koji se sad trenutno događa vani, uvijek je bolje znači onda pozvati 192, predočiti tamo šefu smjene, odnosno našem operativno dežurnom da je problem taj i taj zbog kojeg misli da bi mu trebao kontakt policajac, a onda će naš šef smjene procijeniti da li je to problem za kojeg ćeš slati ophodnju koja će odmah, znači neodgodivo rješavati taj problem i postupati, ili će jednostavno, ako ja trenutno ne radim, neki sljedeći radni moj dan poslati na adresu da znači ostvarim kontakt sa građanom bez obzira o kakvom se problemu radilo. Ali evo prije nego vi dođete može vas se vidjeti i na web stranici Policijske uprave Koprivničko-križevačke, vaše fotografije su tamo. Koliko je točno ukupno na području Policijske postaje Koprivnica kontakt policajaca?
Na području policijske postaje Koprivnica je 6 kontaktnih rajona i trenutno, nažalost, 2 kontaktna rajona nisu popunjena, ali to nije razlog, znači, da građani koji žive na tim rajonima koji trenutno nemaju određene svoje kontakt policajce, da ne traže pomoć kontakt policije, jer mi međusobno, znači, uskačemo, odnosno ukoliko nekom treba nekakav savjet, pomoć ili da je bilo kakav problem u pitanju, jednostavno bilo tko od nas dođe na adresu i odradimo to, tako da nije problem. Evo, ja ću za kraj emisije potvrditi da je to točno, jer naime jedne zime, ne tako davne, jako je padao snijeg i zameo nam naše staze i puteve, nismo mogli izaći iz ureda naše udruge i kontakt policajci su došli i odvezli nas svojim vozilima do naših kuća, tako da spašavaju zaista gdje je gotovo potrebno i s povjerenjem im se možete obratiti, a pogotovo ako ste osoba s invaliditetom, vjerujte mi, iz iskustva to tvrdim, jako su senzibilizirani, puno toga znaju i prije svega poslušat će vas na koji način vam treba pomoć. Gospodine Strmečki, hvala vam lijepa za gostovanje. Vjerujem da ćemo imati još prilike s vama razgovarati, jer tema je puno i životnih problema, pogotovo kod osoba s invaliditetom je jako puno, a emisija Bolje sutra upravo tome i služi. Svako dobro, čuvajte se i do neke druge prilike, do slušanja. Slušateljima pozdrav za 14 dana. Hvala, lijep pozdrav. Emisiju pripremila i vodila Marija Mraz, uredio Zvonimir Kušinić, tehnički realizirao Sandrino Sabolić. Bolje sutra, emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Ovaj program sufinanciran je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.